Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u novo izdanje emisije Život jednakih. Evo što smo večeras pripremili za vas. Nasilje u našem društvu, nažalost, sve prisutno je. Najrizičnija skupina su djeca i odrasli s ustanovljenim teškoćama, poremećajima ili sindromima, često marginalizirani, zanemareni i društveno izolirani. Njihovu ranjivost ljudi iskoriste na pogrešne načine. Promicanjem različitosti i sprječavanjem izolacije put je prema društvu bez nasilja. Stoga je Povjerenstvo za ravnopravnost spolova Brodsko-posavske županije organiziralo okrugli stol s ciljem rasprave o važnoj temi – prevencija nasilja nad djecom i odraslima s teškoćama. Djeca i odrasli s poteškoćama često su izloženi stigmatizaciji, diskriminaciji, ali i seksualnom, tjelesnom i psihološkom nasilju. Sudionici okruglog stola naglašavaju kako je ovo dosta osjetljiva tema i teška tema. Tako da smo na ovaj okrugli stol pozvale osobe iz službe, znači Centra za socijalnu skrb, imate grad Brod i grad Gradiška i razne udruge koje se baš evo i bave tom temom. Tema je to koja svoje mjesto ima i u centrima za socijalnu skrb. Odlučili su ovim putem progovoriti. O problemima i poteškoćama osobe koje imaju te zdravstvene poteškoće, da im se daju stručnjaci koji će s njima iskomunicirati njihov svakodnevni život i vidjeti na koji način se može doprinijeti kvaliteti tih njihovih života na kraju i cijele obitelji koja živi s takvom osobom. Stoga su članovi ovog skupa došli na ideju. Želimo reći i prevenirati da bi se trebala organizirati jedna mobilna, po meni, jedna akcija, da bi bio jedan mobilni tim stručnih ljudi koji bi obilazili teren sa takvim osobama. Razgovarati i pojasniti ovo što mi cijelo vrijeme kroz kampanje govorimo, što je nasilje, što nije prihvatljivo, što je i na koji način se može kvalitetnije doprinijeti njihovom životu. Doprinos je moguć ako se na vrijeme kod osobe ustanovi radi li se o određenoj poteškoći. Veliku ulogu igra suradnja s policijom, školama i pedagozima. Što ranije budemo djelovali, to je bolje. Bili bismo sretni da imamo više uslužnih djelatnosti, da imamo više ustanova u koje bi upućivali, više psihologa, socijalnih pedagoga koji bi radili, pa čak u zadnje vrijeme i roditelji koji imaju mogućnosti platiti nekakav razgovor sa psihologom za svoje dijete nemaju mogućnosti jer stvarno fali stručnjaka u ovom pogledu. Zato bi mobilni tim olakšao prevenciju nasilja. Međutim, kada se ono već dogodi, osobe s poteškoćama ga doživljavaju na nešto drugačiji način. Obično budu povučena u sebe, ne govore nikome što im se događa, dok neko od okoline ne primijeti, a onda već može biti doći do nekih tragičnih događanja. No nasilja nisu samo tragična događanja. Objašnjavaju, postoji ih više vrsta, a nerijetko je ono i prikriveno. Recimo osobe s intelektualnim teškoćama, kada ostaju u obitelji i jednostavno obitelj ih drži kod kuće, ne puštaju ih nigdje, da idu u zajednicu, da se druže sa svojim prijateljima, da se uključe u nekakve radne aktivnosti. Oblik je to zanemarivanja, ali i zlostavljanja, pojašnjavaju iz udruge Regoč. Možda se to odvija baš nama u blizini. Ako neće obitelj to prijaviti, možemo i mi prijaviti da smo vidjeli da je neko tako osamljen. Ne znam, čitala sam u novinama negdje prije da je pronađena osoba od 60 godina koja je bila zatvorena u jednoj sobi u nekom selu i da cijelo selo nije znalo za tu osobu. Prevencija je ključ. Svi imamo pravo na jednaku kvalitetu života jer su osobe s poteškoćama također dio našeg društva. A osobe s invaliditetom u svojoj svakodnevici suočavaju se s brojnim preprekama. Jedno od njih je i zaposlenje. Iako država potiče poslodavce na zapošljavanje osoba s invaliditetom,
Proces sam po sebi ide sporo, a neke od tvrtki odlučuju da prije plaćaju penale nego što će omogućiti radno mjesto za osobe iz ugrožene skupine. Ipak svijetlih primjera ima. Jedno od njih je i slavonsko-brodski Radio 92 FM, gdje gotovo 50% zaposlenih osoba s invaliditetom. Kao prvo, dobrodošli na ovaj mali radio koji je, ja bih rekao, najčudniji u Hrvatskoj po nekim stvarima. Da, ističemo od početka da smo radio koji je orijentiran ugroženim skupinama ljudi. Dakle, nije samo riječ o osobama s invaliditetom, nego i svima drugima kada je riječ o našem programu. Ali kada je riječ o zapošljavanju, da, od 5 zaposlenih dvoje osoba s invaliditetom. A da je slavonsko-brodski radio 92 FM veća medijska kuća, govori nam Tomislav, broj zaposlenih osoba s invaliditetom bio bi i veći od njihova osnutka 2014. i to putem europskog projekta poboljšanje pristupa tržištu rada ugroženih skupina. Cilj im je širiti glas o potrebama i problemima osoba s invaliditetom, a upravo takva njihova je i programska shema. Jako veliki broj emisija koje imamo u eteru je posvećen upravo problemima osoba s invaliditetom, ali i svim ostalim problemima sa kojima se neke druge ugrožene skupine susreću. I naš eter je u pravilu otvoren svim skupinama, dakle civilnom društvu općenito, lokalnoj zajednici, i potičemo upravo da se takve stvari više prezentiraju u medijskom prostoru, s obzirom da je iz dosadašnjeg iskustva bilo jasno da i takvi problemi i priče tih osoba jako rijetko dolaze do medijskih kuća. Tomislav ističe, u Hrvatskoj oko 250.000 osoba s invaliditetom radno sposobno, a njih tek oko 6% zapravo radi. Katastrofalna je to statistika, iako čak i država potiče poslodavce da zapošljavaju ljude iz ugrožene skupine. Svaki poslodavac koji ima minimum 20 zaposlenika mora imati zaposlenu i jednu osobu s invaliditetom, a tu dolazimo do prvog problema. Većina tvrtki jednostavno to ne želi, onda radije plaćaju kaznu. Naime, postoji financijska kazna ako to ne napravite, i onda se u, ja bih rekao, 80% slučajeva to završi upravo na tome. Novac od tih naplaćenih kazni odlazi naravno u jedan posebni fond koji služi za poticanje zapošljavanja osoba s invaliditetom, i onda se na taj način pokušava prekvalificirati ili potaknuti poslodavce sa nekim novčanim sredstvima da oni zaposle osobe s invaliditetom. Što je u konačnici težak i spor proces. Drugi problem je, dodaje Gol, nepoznavanje problematike, to jest predrasude poslodavaca prema osobama s invaliditetom kao radnicima i djelatnicima. Iz naših podataka koje pokret osoba s invaliditetom ima, u 90% slučajeva osobe s invaliditetom su uvjetno rečeno kvalitetni radnici od, pod navodnicima, zdravih, zato što jako rijetko odlaze na bolovanje, to jest odlaze na bolovanje jedino ako je stvarno nešto ozbiljno, upravo iz tog straha da će ostati bez posla. I oni se trude maksimalno na svojim radnim mjestima. Ja mislim da je to jedan od najvećih zadataka, kako educirati poslodavce da mogu dobiti kvalitetne radnike i ako su oni osobe s invaliditetom. Nužna je i prilagodba, Tomislav kaže. Mi smo još uvijek država s puno stepenica. Sve bi olakšao veći broj liftova ili pak pristupnih rampi. Također, potrebno je ljude educirati jer osobe s invaliditetom žele raditi. Jer se na taj način osjećaju puno kvalitetnije, to jest osjećaju da doprinose ovoj zajednici i skidaju u datom trenutku i jedan teret države, s obzirom da onog trenutka kad počnu raditi više ne dobivaju primanja po osnovi invaliditeta, nego dobivaju svoj osobni dohodak u sklopu kojeg plaćaju i sve poreze, prireze i doprinose, kao i svi ostali koji rade u Republici Hrvatskoj. Jedan od razloga što se jedan dio osoba s invaliditetom ne odlučuje raditi je upravo taj podatak da ukoliko se zaposle, gube osobnu invalidninu i neka ostala primanja po osnovi invaliditeta, što je apsurdno. Prijedlog je da se dodatak u tom trenutku zamrzne, jer invaliditet sam po sebi nije nestao radi li osoba ili ne. Hrvatska bi trebala učiti od drugih boljih. Ne postoji problem osoba s invaliditetom koji se ne može riješiti ukoliko postoji volja zajednice.
Klasični primjer su recimo osobni asistenti ili asistenti djeci sa poteškoćama u razvoju u školama. Zapad je to riješio prije 30 godina i uopće se ne razmišlja više o tome. Dakle, vi u Danskoj, ako trebate osnovnog asistenta, dobijete ih 4, znači 3 u svom osobnom okruženju, a jednog kao radnog asistenta koji će ići s vama na posao. Država je jednostavno skužila da je to jednostavnije i lakše nego plaćati sve one troškove koje bi imala osoba ako leži kod kuće i ništa ne radi. Samim zaposlenjem društvo bi u cjelini samo koristi imalo, no nažalost i po ovom pitanju potvrđuju i statistički podaci, Hrvatska za zapadnim zemljama kaska desetljećima. Informativno-pravni centar u Slavonskom Brodu na gradskoj tržnici proveo je 2 javne akcije usmjerene prvenstveno na mlade. Prva je bila u svrhu promocije volonterizma i razvijanja empatije prema onima u potrebi, a druga vezana uz zabrinjavajući trend porasta vršnjačkog nasilja, posebice onog preko suvremenih komunikacijskih tehnologija. U akciju su se uključili Slavonsko-brodske srednje škole. Evo što su poručili. Mlade danas muče brojni problemi s kojima se prijašnje generacije nisu morale susretati. Kako bi ih potaknuli da njihov utjecaj u društvu bude pozitivan, a ne negativan, Informativno-pravni centar u Slavonskom Brodu organizirao je 2 javne akcije usmjerene na poticanje volonterizma te podizanje svijesti o porastu vršnjačkog nasilja. Cilj prve je promocija volontiranja među mladima. Volontiraj, uključi se ti u sklopu projekta Centar za volontiranje 2. Želimo promovirati volonterstvo s posebnim naglaskom na školsko volonterstvo, razvoj volonterskih programa po školama. Naravno, to, kao što možete vidjeti, ovdje su nam i učenici kao iz partnerskih organizacija nam dolaze, Gimnazija Matija Mesić i Tehnička škola Slavonski Brod. Želimo poticati u najranijim dobima volonterstvo kako bi u biti doprinijeli našoj lokalnoj zajednici, kako bi se volonterstvo širilo i dalje. A problem vršnjačkog nasilja u školama sve je veći. Ne budi panikaš online, zaustavimo nasilje na internetu. Ovo se odvija u sklopu projekta Stop vršnjačkom nasilju 2. Želimo senzibilizirati javnost da se vršnjačko nasilje u biti u stvarnosti i događa. Želimo potaknuti i podići svijest krajnjim korisnicima ovog projekta o prisustvu nasilja među mladima, isto tako podići razinu poštivanja ljudskih prava i temeljnih sloboda. Ove teme posebno su usmjerene na srednjoškolce, tako da su u akciji sudjelovali učenici i profesori Tehničke škole i Gimnazije Matija Mesić. Volonterski klub postoji već neko vrijeme u našoj školi i stvarno pokušavamo potaknuti učenike da pokušaju dio svog slobodnog vremena, dio svojih znanja, vještina, onoga što znaju i što mogu podijeliti s nekim ko to ne može ili ko je u velikoj potrebi, a da time naravno ne dobivaju nikakvu naknadu. O volontiranju se dosta govori zadnjih godina. Po školama se osnivaju volonterski klubovi, ali nije bilo tako prije 10 godina. Godinama je bilo zapostavljeno kao jedan izraz društva, kao jedan izraz vraćanja zajednici, nešto što tebi zajednica daje. Tako da smatram da ako mi u školama ne potičemo to i ako mi u školama ne podižemo svijest o bitnosti i važnosti da smo jedni okrenuti prema drugima, onda nismo ispunili svoju primarnu zadaću. Znači, osim edukacije, ja kao profesorica moram se baviti i da mlade ljude upoznam sa svim mogućim varijantama kako se približiti drugom čovjeku. A problem vršnjačkog nasilja nedovoljno je prepoznat i dalje je tabu tema. Čujem onako sporadično priče o tome i mislim da je upravo u tome veliki, veliki problem. Učenici ne prijavljuju vršnjačko nasilje. Jednostavno se boje, ne žele biti ocijenjeni kao cinkaroši koji nekog drugog stavljaju u tu situaciju, ne žele prijaviti, to smatraju da će to na neki način proći. A druga stvar je što nisu uopće svjesni što je sve vršnjačko nasilje. Oni ne znaju taj pojam uopće definirati. U akciju su se uključili učenici ovih škola. Za Brunu je ovo njezina prva volonterska akcija. Razlog zašto sam se odlučila volontirati je upravo zato da poduzmem nešto protiv nekih stvari kao što je vršnjačko nasilje, što mislim da je vrlo bitno poduzeti nešto protiv takvih stvari jer se događaju sve češće i češće, pogotovo u školama. Ovo je moja prva akcija i smatram da je to vrlo bitna. Prva akcija upravo zbog toga da probijem neke svoje granice i činim što više.
No vršnjačko nasilje se ne prijavljuje i sami roditelji nekada ne znaju kako postupati. Za sve savjete dostupan je i informativno pravni centar. U sklopu ovog projekta imamo stručne suradnike, socijalpedagoginju i psihologinju, te se i mladi, ali i roditelji putem telefonske linije ili e-maila i dolaskom u IPC mogu obratiti za pomoć u slučaju da njihovo dijete jeste žrtva nasilja, a i u ovom drugom slučaju ako osjete da je njihovo dijete počinitelj nasilja. Je da bi se problem riješio, o njemu se prvo mora otvoreno razgovarati. Izgradnja nove zgrade kuće Sretnih ciglica bliži se kraju nakon brojnih odgoda i produživanja rokova zbog pandemije i rasta troškova zadnjih godina. No prema trenutnim planovima sve bi trebalo biti gotovo do kraja godine. Kako bi se taj cilj ostvario, pomogla i donacija i volonterska akcija jedne zagrebačke tvrtke. Volonterski dan u novoj zgradi kuće Sretnih ciglica, koja će uskoro biti završena. Svoj obol dali su zaposlenici jedne tvrtke iz Zagreba. Imamo jednu jako lijepu donaciju koja nas baš veseli i jako nam puno znači. Tvrtka Unije Lever iz Zagreba zajedno sa Phil Artom je organizirala ovu donaciju. Oni sade cvijeće, drveće, igraju se s djecom, dostavili su škrinju sa sladoledom, organizirali kviz, urediće nam naljepnicama sve učionice i dnevne boravke. Nastavak je ovo dugogodišnje suradnje koja je ovim volonterskim danom podignuta na višu razinu. Moje godine smo se odlučili na jednu malo veću promjenu, tako da organizirali smo volonterski dan unutar kompanije. Znači, svi zaposlenici su došli ovdje pomoći u sadnji cvijeća, oslikavanju ciglica, ljepljenju etiketa i bavljenje sa djecom. Uz to naravno smo donijeli naše proizvode kojima smo htjeli pomoći njima da im bude lakše ovo sve, znači gdje žive. U akciju se uključilo svih 20 zaposlenika tvrtke. Mi smo jako ponosni naše kolege, zato su svi izdvojili vrijeme da dođu ovdje, da pomognu. Većina ljudi ovdje isto ima svoju djecu, znači znaju kako je ovoj djeci da nije jednostavno i lako. Međutim, mislim da svako od nas treba pomoći i s ove strane pozivam i druge kompanije da se pridruže ovim inicijativama, jer jedan dan nama stvarno ne znači ništa puno, ali njima smo uljepšali dan i olakšali život. Svaka pomoć je dobrodošla, budući su rokovi završetka radova zbog okolnosti zadnjih godina produženi. Nažalost, trajat će projekt 5,5 umjesto 3 godine, ali do kraja godine bi se trebala završiti izgradnja i opremanje objekta i cijeli ovaj infrastrukturni projekt koji nam isto jako puno znači. Malo smo bili obeshrabreni, ali sada sve teče po planu i ubrzano se to završava, pošto i projektno razdoblje završava sa koncem ove godine. A koristi od nove zgrade za korisnike i zaposlenike kuće Sretnih ciglica su velike. U ovoj zgradi pružat će se izvan institucijska usluga poludnevnog boravka za 40 korisnika, znači 4 skupine. Pružat će se usluge psihosocijalne podrške, znači tu će biti i stručni timovi, a i uprava će se preseliti ovdje kako bi se tamo povećao kapacitet u onoj prvoj zgradi kući Sretnih ciglica za hitni, krizni, to jest privremeni smještaj, pošto nam nedostaje mjesta. Kroz projekt je omogućeno i dodatno zapošljavanje stručnog kadra. Ne znam koliko je javnost informirana, mi smo već o tome govorili. Znači, u postupku je i kupnja još jedne kuće za potrebe organiziranog stanovanja za djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbi iz proračunskih sredstava. Čekamo procjenu i suglasnost, jer nažalost trenutno smo u ovoj našoj prvoj kući Sretnih ciglica jako prekapacitirani, jer stalno stižu novi zahtjevi za smještaj i za poludnevni boravak. Jer, nažalost, potrebe za uslugama iz godine u godinu sve su veće. Imamo zaposleno sada 2 stručna tima koji rade na terenu s obiteljima, psihosocijalnu podršku i odnedavno imamo zaposlena 2 voditelja mjera intenzivne stručne pomoći i nadzora i 2 obiteljska suradnika koji će zapravo pomagati obiteljima, čak i korisnika, nekih korisnika iz poludnevnog boravka, da poprave te neke uvjete, da se ta
usluga može prekinuti da djeca ne zaveše, da se ne izdvoje iz obitelji. Dobar rad Kuće sretnih ciglica potvrđuju i brojni projekti koji se provode, a kroz ovakve akcije i donacije prepoznat je i u široj javnosti. Briga o mentalnom zdravlju treba biti naša svakodnevica. Usmjeravanjem pažnje na naše mentalno zdravlje poboljšavamo kvalitetu života. Stres je jedan od čimbenika koji ima negativan utjecaj na tjelesno, ali i duševno stanje. Stoga važno je na vrijeme reagirati kako bi se zaštitili od negativnih posljedica. U procesu svladavanja teškoća mnogima je potrebna stručna pomoć u obliku psihološke podrške. A kada posjetiti psihijatra, kada psihologa, te kako izgleda psihijatrijski tretman? Odgovore na ova i slična pitanja potražite u prilogu koji slijedi. Psiholog ili psihijatar? Mnogi još uvijek ne znaju razliku. Psihijatar završava studij medicine, nakon toga specijalizira psihijatriju i jedini je koji ima ovlasti propisivati psihijatrijske lijekove. Psiholog završava fakultet psihologije koji je na filozofskom fakultetu, odnosno na hrvatskim studijima, i nema ovlasti propisivati lijekove. Klinički psiholozi, dodaje, usko surađuju u postavljanju točne dijagnoze. Svima je jasno da u slučaju zubobolje moraju zubaru. No što ako vas muče tjeskoba i anksioznost? Nije to tlak, pa ćemo reći, kad je iznad te i te vrijednosti, odmah liječniku. Stvari su individualne, neki ljudi imaju ogromnu snagu, neki ljudi imaju manju. Preventivne stvari, to bi ipak bilo za psihologa odnosno eventualno nekakvog psihoterapeuta, svakako da, psihologa, odnosno razgovarati najprije sa svojim liječnikom. Koji bi onda pacijenta treba uputiti na pravu adresu. Pravi trenutak za traženje pomoći, tvrdi, ne postoji, kao ni onaj krivi. Kada se pacijenti odluče doći psihijatru, najčešće je riječ o depresiji. Ljudi često traže, znate, depresija se, na primjer, često manifestira tjelesnim simptomima, tako da jako puno ljudi koji idu na neke druge odjele koji se manifestiraju nekim drugim tjelesnim simptomima, prođe dosta vremena dok na kraju dođu do psihijatra. Često to bude bol u leđima, glavobolje, bolovi u želucu. Ljudi nekad prolaze jako puno kojekakvih pretraga i pretraga dok na kraju ipak ne dođu nekako do psihijatra. Ne mora nužno ističe biti riječ o teškim psihičkim smetnjama, no njihova je veza sa fizičkim zdravljem, naglašava, neraskidiva. Stoga je važno posvetiti se sebi. Svaki dan otići u šetnju, izložiti se dovoljno sunčevom svjetlu koje prirodno regulira ritam, budnost, san. Zdrava psiha, mentalna snaga, mentalna otpornost pomaže nam u nošenju sa svim poteškoćama koje nas nalaze, koji su normalni, sastavni dio života. Sastavni dio života treba biti i briga o zdravlju, a traženje stručne psihološke ili psihijatrijske pomoći ne smije biti tabu tema. Potvrđuju to i iskustva pacijenata. Ljudi kad dođu kažu, joj, mislio sam da su tu svi ludi, mislio sam da će tu biti ne znam nija što, mislio sam, joj, sa velikim strahom sam došao, onda vidimo kada ljudi vam dođu nakon mjesec dana i kažu, ja sam novi čovjek, ja da sam barem prije znao. Prije ili kasnije za zdravlje nikada nije kasno. Kao i fizičke bolesti, mnoge psihičke mogu se prevenirati ili zaustaviti pravovremenom intervencijom. Ovime smo došli do kraja današnje emisije. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije, a s nama budite ponovo za 2 tjedna. Do tada, doviđenja.